Poslanik sam od svoje dvije kćerke za Osmana, to je tad vrijedilo, to danas je, drugačije danas žive. Okrenite se oko sebe pogledati kako ljudi žive, tako? Ne možemo sve što je bilo vreme poslanika, samo šta, spustiti na, jel tako, u naše. Nego mi samo da veremo šta nam paše i šta nam duši godi, a šta ne godi, parkiramo na marginu, jel tako? To je islam, to je vjera koju su kršćani pribjegli. Sebi utjer, uvijek on to sebi utegnu, dotjeraju, prilagode, to uvijek elastično, uvijek se to može, znači, rastegnuti i koliko god da treba može rastezati, nikad pući neće. U šerijetu nije tako. Uvijek propisi i vrijede kako za Bosnu, tako vrijede i zato nema saudijskog islama, nema bosanskog islama i turskog islama. Ima jedan islam koji vrijedi za sve ljude. A to što su određena podneblja se razlikuju, pa će fetve shodno tim podneblja biti u određenim uslovima, shodno pravilima koje su postali islamski učenjaci, ne onako paušalno kako ko želi, biti to je druga stvar. U osnovi je islam jedan i nemaju dva islama. I što je danas greška, neko kada priča o islamu, što kaže i mi živimo u Bosni, ma isključi više tu Bosnu iz priče. Mi živimo i hoćemo da živimo u islamu. Tačno, Bosna ima to svoje. Ali pretjerivati u tom pogledu, mi živimo u Bosni, pa Bosna, pa Bosna, pa ispada na kraju. Bosna, znači, filtriraš islam kako ti paše i oblikuješ ga kako ti odgovara, odnosno kako odgovara Bosni. Ne, Bosna se mora prilagođavati islamu, a ne islam Bosne i Hercegovine. Islamska zajednica se mora prigoditi šerijatskim propisima, a ne šerijatski propis islamskoj zajednici. I ti se, brate, i ja moramo prilagoditi islamu, a ne islam nama, i tako vredi za sve ljude. To je propis. Za svakog. A to sad što se u određenim propisima, zbog stanja, zbog hala, Bosna razlikuje od Turske, Turska, ne znam, od Sirije, Sirija, od Saudijske, to je druga stvar. To su iznimni propisi koji dolaze. Pa je znači neispravno pravdati se, činiti zabranjenu stvar, šerijatski zabranjenu stvar činiti, i onda kažeš mi živimo u Bosni i Hercegovini, ali živiš da mjesec živio. I u propisi koji su šerijatski jasni. Kamata ne može biti dozvoljena, ni u Bosni i Hercegovini, ni u Turskoj, ni u Saudijskoj, ni nigdje na zemlji do sudnjega dana. Kamata se dozvoljava isključivo na način kako su islamski učenjaci pojasnili. I gdje može biti dozvoljeno? Kada je nužda? A šta je nužda? Islamski učenjaci je definisali. Ali kaže, mi živimo u Bosni i Hercegovini, pa s tim, budući da živimo u Bosni i Hercegovini, rad u nekoj kamatnoj instituciji, ne možemo kazati da je haram. Ne možemo kategorički tvrditi da je to haram. Možemo kategorički i još na kvadrat kazati haram, haram, haram. I nema, znači, tu nema nikakve mogućnosti da se to ohalali. E sad, ako čovjek upadne u kategoriju da je oni od onih koji su u nuždi, a ne odlučuje on to, nego ima ko to odlučuje, e onda je to tebi nužda do prve mogućnosti da pobjegneš od nje. Da spasiš život, da spasiš sebe, sačuvaš svoju porodicu i tako dalje, nemaš drugog izbora, sve si pokušao, a u protivnom, propisi ostaju, znači postojani, i blago se onome vraća ko tako razumije šerijat. U protivnom, napravit će čorbu u svojoj vjeri i izmiksati to, neće mu ni na što ličiti.